Stari kameni most u Višegradu građen je u periodu od 1571. do 1577. godine kao zadužbina Mehmet Paše Sokolovića. Izgrađen je u istočnjačkom stilu i predstavlja remek dijelo tadašnjeg graditeljstva. Skladom, ljepotom i monumentalnošću stara Ćuprija na Drini je premostila vijekove i danas predstavlja istinski amblem Republike Srpske. Vijest da je od danas uvrštena na UNESCO listu svjetske kulturne baštine građanima Gornjeg Podrinja znači mnogo. Ponek se nešto i zaštiti i stalno se ruši i uništava. A to je jedna pozitivna stvar koja će svakako dobro utjecati na samu zaštitu mosta. Mislim, imaće naravno turizam koristi od toga, ako ne nešto drugo.